Papa Franjo na opšoj audijenci osvrnuo se na knjigu psalama. Istaknuje važnost molitve u našim životima i ohrabrio sve vjernike naglasivši da je Isus Krist uvijek uz nas, kada nam je teško, kada smo shrvani od patnje i boli. Bog je uvijek prisutan. Ne smijemo zaboraviti da smo u njegovim očima dragocijeni. U psalmima vjernik pronalazi odgovor. Zna da su, čak iako su sva ljudska vrata zaključana, Božja vrata otvorena. Čak i ako je cijeli svijet donio suđuću presudu, u Bogu je spasenje. Gospodin sluša. U molitvi je ponekad dovoljno to znati. Problemi se ne rješavaju uvijek. Tko moli nije u iluziji, zna da brojna životna pitanja ovdje je dolje ostaju neriješena, bez izlaza. Patnja će nas pratiti i nakon što pobjedimo u jednoj bitki, čekaju nas druge. Međutim, ako nas netko sluša, sve postaje ponošljivije, zaključuje Sveti Otac. Apostolski nunci u Republici Hrvatskoj monsignor Giorgio Lingua predvodio je ekumensku molitvu u zajedništu s požeškim biskupom monsignorom Antunom Škvorčevićem i pakračko-slavonskim episkopom Jovanom Čulibrkom u Jasenovačkoj crkvi Svetog Nikole biskupa. Nunci je kazao kako ovamo nije došao suditi, stigao sam u Jasenovac, a onda ću poći u staru gradišku, moliti, prigniti koljena, plakati sa svima onima koji su plakali, trpjeti i vapiti Bogu. Došao sam razmatrati lice Krista Patnika, koji, nažalost, i danas nastavlja biti razapinjan ovdje gdje se čini nepravda, gdje se ne poštuje ljudsko dostojanstvo, gdje prevladava zloča ljudi, kazao je Monsignor Lingua. Apostolski nunci tijekom dana u Jasenovcu je posjetio pravoslavni manastir i spomen područje Jasenovačkog logora, a također u Staroj Gradiški obišao je prostore nekadašnjeg zatvora i pomolio se u župnoj crkvi svetog Mihela Arkanđela. Manreza, novi program Centra duhovnosti Ignacije, na jednom mjestu okupit će sve Ignacijevske programe koje nude Isusovci i njihovi suradnici. Različite su perspektive, i dimenzije, dakle, omogućavanja susreta s Bogom. Dakle, tu je pitanje tijela, pitanje vodstva kao leadership, razlučivanje, karizmatska obnova, klasična glazba, duhovne vježbe u šutnji. Dakle, različite su tu perspektive i načini s istim ciljem susresti Boga. Manreza je volonterski program u kojem sudjeluju redovnici i redovnice bogatog iskustva. Među njima su pater Ike Mandurić, i pater Niko Bilić. Tu su i vjernici lajci, te će se kroz razne programe omogućiti sudionicima osobni susret s Bogom kroz tradiciju svetog Ignacija Lojolskog. Jedna od temeljnih uh, mota, slogana ignacijske duhovnosti je stražiti i Boga u svemu. I to je onda nekakav glavni pristup cijelog programa Manreza, cijelog ovog centra za duhovnost, kroz različite interese perspektive hobije stražiti i nalaziti boga bilo to na jedrilici ili u klasičnoj glazbi bilo to u tijelu u vježbanju u šutnji u zajedništvu dijeljenju s drugima sve s ciljem evo pronaći boga u, u, u sebi u Božoj riječi, u drugima, u svijetu u kojem živim, u, u svojoj sakodnevici i onda živjeti od tog susreta s Bogom. Unutar Manreze, 23. listopada u Franjevaškom samostanu na Košljunu, započet će program Živo tijelo i živa duša. Radi se o vikendu posvješivanja, pomirenja, oživljavanja zamrlih predjela tijela i duše čovjek kao uh, biće, kad pomislimo uh, kad se rodi, dođe tijelo i uh, to nam je nekakva, uh, prati nas cijelo vrijeme našeg života i sad kad uh, povezujemo tijelo i duh, dušu, uh, onda nam je Onak, pitanje kako to napraviti. E, zapravo samo si posvijestiti sebe, svoje tijelo i naše mogućnosti ili nemogućnosti u kojima nas to tijelo ograničava ili mogućnosti koje nam ono pruža. I meni kao fizioterapeutu je to zadatak svakodnevni u mom poslu pa sam sad samo to ovaj, preslikala na ovaj program i na ovaj vikend. Informacije o ostalim programima kako se prijaviti gdje se oni održavaju Mogu se pronaći na internetskoj adresi Centra za duhovnost ignacije.hr Centar za duhovnost Ignacije započeo sa, sa Svetkovinom Svetog Ignacija, 31.7. Tad smo lansirali i portal i sada malo pomalo dodajemo različite programe, projekte kao što je Manreza. Ideja je proširivati tu ponudu omogućiti što raznoliki program za, za ljude različitih interesa. Centar cijeli funkcionira na volonterskoj baci. Dakle, to je 30 volontera, lajkinja lajka, Isusovaca, svećenika biskupijskih, redovnika, redovnica, koji zajedno koordiniramo, zajedno radimo, ulažemo vrijeme i trud kako bi drugima pomogli da susretnu Boga. A jedan od načina je upravo program Manreza, koji je ime dobio po istoimenom gradu u Španjolskoj, gdje sveti Ignacije doživio brojna duhovna iskustva.